Koristim priliku da u ime nogometnog kluba Osijek još jednom izrazim sućut obitelji Nenada Bjelice u povodu smrti njegove majke Mirjane. S nama je Nino Bule koji će sutra zajedno sa Reneom Pomsom voditi momčad s klupe u ogledu sa Slavom Belupom. Pa jučer još jednom svi ovim stručnim stožera, igrače, svih onih koji radimo tu sa našim šefom i zajedno duboko žaljenje i svi smo uz njega naravno, no život ide dalje, tako da smo i profesionalci koji se okrećemo sutrašnjoj utakmici. Što se tiče samog dolaska Marina Lelovca, naš klub, vi dobro znate da su kriteriji dovođenja igrača od kad smo mi došli tu jako visoki što se tiče i igračkih kvaliteta, je najbitniji karakter, a u ljudskim stranama Marina, jer poznamo ga još iz vremena gdje smo radili skupa, on spada u sami vrh. Šta reći, sretan sam jako što sam došao u Osijek. Moram reći da sam vrlo, vrlo dobro prihvaćen od strane svih igrača i od stručnog stožera. Kada sam tu već duži period i sretan sam da sam tu i jedva čekam početi.